onda bi, evo, i svaki kršćanin, ali i ja bih rekao svaki iskreni čovjek trebao i mogao svladati sve te nametnute strahove, isključivosti, naše mržnje, nepovjerenje i samu bolest. Iz tog razloga, evo, mi kao kršćani, kao i kršćani cijelog svijeta i pogotovo u našoj domovini Bosni i Hercegovini, želimo i ove godine, dakle, u radosti, u toplini ovih svečanih blagdanskih dana, u ovom usrašenom, ja bih rekao, i poniženom čovjeku ponoviti one velike evanđeoske riječi: ne bojte se, evo, javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Evo, ta božićna poruka, vjerujem da upravo razbija sve naše strahove, našu isključivost jednih prema drugima i nepovjerenje u ovom našem svijetu, i želimo tu radost, evo, podijeliti sa svima, sa onima koji su zdravi i bolesni, kao i s onima koji imaju, ja bih rekao, prije svega i političku, ali i religijsku odgovornost u ovome našem javnome prostoru, s onima koji grade ovdašnje nepravedne ekonomske strukture i sa svakim čovjekom dobre volje u našoj, evo, voljenoj domovini Bosni i Hercegovini i diljem svijeta.